Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, postoje neke situacije u kojima zaista ne mogu ne reagirati. Svi mediji su puni, svi smo zapravo, ja bih rekla, u najmanju ruku konsternirani događanjima koji su se desili u našem susjedstvu, kad je jedan dječak od 13 godina izvršio ubojstvo koje je izvršio. I sad ne mogu ne reagirati na činjenicu, dakle 1. listopada 2021. godine sam uputila u Hrvatski sabor zaključak da se osigura psihološka pomoć za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Republici Hrvatskoj. Motiv zašto je išao taj zaključak je bio iz jednostavnog razloga što je bila posljedica korone, posljedica potresa, posljedica svega, a adekvatna psihološka pomoć i škole u Hrvatskoj nemaju dovoljno psihologa koji trebaju biti. Naravno, na običajan način, to inače još uvijek na dnevnom redu Sabora, tamo mislim da je točka 128, dakle pri samom dnu, naravno da je vlada, ne budi ljena, 5. siječnja 2022. godine odgovorila da se predlaže da se taj zaključak ne prihvati i da to jednostavno nije potrebno. Zanima me što ta naša vlada danas, što to naš premijer Plenković će danas odgovoriti. Dakle, motiv je bio u tom trenutku svjesni činjenice da djeca ne idu u školu godinu, dvije, da smo imali potres koji je sigurno izazvao kod njih određenu situaciju. Svjesna svega toga sam rekla, ok, dajte osigurati psihološku pomoć. Ne mora svaka škola imati psihologa, ali probajte za, ne znam, za dvije škole bilo i zajednički. Dakle, ovaj odgovor vlade je zapravo zastrašujući, pogotovo kada ga gledate u kontekstu događanja koji se desilo u našem neposrednom susjedstvu. Stoga, premijeru Plenkoviću, vi ste potpisali taj odgovor. Što mislite danas o tome?